Još jednom želimo dobro jutro. Ovaj puta s Kajzerice, izvoli. Dobro vam jutro. Pa da, zapravo nismo se daleko maknuli od našeg uvodnog javljanja. Nalazimo se ispred privremene zgrade Zagrebačkog sveučilišta, a želi bismo najaviti jednu konferenciju, jedan sastanak, jedan meetup projekt koji će pomoći gradovima da budu zdravi ili promišljati. Dosta sam razgovarao sa gospodinom Marjanovićem, dobro jutro. Dobro jutro. Invento Capital Partners je vaša tvrtka koja uz Zagrebačko sveučilište organizira pa mi smo ga preveli kao sastanak. Da, meetup, ovaj događaj. Znači mi u ime Europskog instituta za tehnologiju Urban Mobility-a i sveučilište u ime Europskog instituta za tehnologiju zdravlje zajedno sa HAMAG BICRO-om i Europskom poduzetničkom mrežom organiziramo ovaj događaj danas u 13 sati. Ideja je u stvari dovesti stručnjake s jedne strane koji bi pričali o problemima života u urbanim sredinama, konkretno govorimo o zraku i čistoći zraka i na taj način kreirati te nekakve izazove koji nismo svjesni i približiti nama svim ljudima, a s druge strane imamo isto tako pozivamo poduzetnike i mlade znanstvenike i inovatore da kreiraju rješenja, odnosno proizvode u području koji imamo kao nekakve izazove. I sad malo kad prolazimo kroz satnicu vašeg događanja, počinje u 13 sati i koji su prvi govornici, iz kojih područja, iz kojih gradskih ureda dolaze? Dakle, u ovom prvom dijelu imamo, znači u 13:15 nakon uvodnih govora, imamo stručnjake s područja zdravstva, znači sa KBC Zagreb, sa Instituta za medicinska istraživanja, sa Državnog hidrometeorološkog zavoda, iz javnog zdravstva grada Zagreba, znači ljudi koji mjere, prate situaciju sa zrakom u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj i koji vide nekakve trendove, znači u usporedbi sa gradovima, svjetskim gradovima gdje se oni nalaze sa čistoćom zraka i tu na neki način predlažu nekakva rješenja koja nisu nužno sam proizvod koji će nastati, no možda moramo mijenjati nekakve navike koje do sada radimo, a sat vremena nakon toga imamo tvrtke koje se bave konkretno području dronova i neke druge tvrtke koje će ponuditi rješenja za čistoću zraka. Evo, to je. Dakle, mi ne možemo očekivati da će se nešto promijeniti, ali zapravo koji puta mali koraci naprijed mogu biti upravo u ovakvom detektiranju stanja, odnosno nuđenju rješenja s različitih područja. Upravo tako. Znači, mi ne znamo ni koje rješenje će tek nastati sutra, ali zato su bitni ovi događaji gdje mi dovodimo ljude koji ukazuju na nekakve izazove i svi mi u principu na neki način se učimo. Znači, kao što sam rekao, neke stvari moramo mijenjati čisto iz navike, jer koristimo fosilna goriva, jako puno se krećemo. Možda se ne bi trebali kretati na način na koji se krećemo do sada, nego više možda hodati, koristiti nekakve prirodne, zelene, održive mogućnosti kretanja u gradovima. Da, gledam jutros automobile, u svakom je jedan vozač. Recimo, kad bismo tu promijenili, mogli smo nešto već napraviti. Da, nažalost, evo, tako je danas vrijeme, možda i kiša, pa ljudi ne promišljaju, ali u principu ako se dobro obučete, nema razloga da ne idete javnim prijevozom, ako na vrijeme se dignete. Sad, naravno, pitanje je, neko ima i djecu i sve, ali treba razmišljati o tome, treba i djecu od malena učiti da u stvari koriste javni prijevoz, da su više mobilni, na kraju krajeva to je dobro i za njihovo zdravlje. I ja se mogu prijaviti kao sudionik vašeg meetup sastanka danas. Na koju web stranicu treba otići i kliknuti na prijavi se? Tako je, možete ići na inventopartners.eu, tu ima naznaka na današnji sastanak, dolje prijaviti se, rado bi vidjeli sve moguće ljude koji imaju vremena da se pridruže tome, da čuju iz prve ruke od stručnjaka što se događa u tom području. Jesmo li još dovoljno spomenuli sveučilište, na koji način zapravo surađujete s njima i zašto je sveučilištvo ovo važno? Pa, sveučilište smo spomenuli na početku, znači njihov ured za transfer tehnologije radi na Europskom institutu za tehnologije zdravlje, područje u kojem oni ukazuju na teme koje su vezane za samo zdravlje.
Evo, hvala vam lijepa, puno uspjeha u radu, zapravo i vašoj tvrtci koja se bavi sličnim temama i projektima koje ćete preuzimati. Hvala vama i hvala gledateljima. Evo, mi ćemo se vratiti u studio pa razmišljajte malo o ovim problemima i o ovoj ideji koju zapravo želimo promovirati danas. Dao si nam ideju za razmišljanje, Davore, hvala ti. Ali u svakom slučaju uvijek je javni prijevoz bolja opcija ili bicikl ukoliko ste